bila je sedma. Nakon Ane Žerek slijedi nam nastup Austrijanke Marlis Menersdorfer. Skok sa velikom pogreškom, dvostruki grčani salto unazad. Ona je bila osmoplasirana, posljednje plasirana u kvalifikacijama sa jako niskom startnom ocjenom. Možemo slobodno reći, jedini outsider u ovom finalu. Još jedna jednostavna dijagonala. Ispruženi salto za 540 stupnjeva plus salto. Dijagonala. Vrlo jednostavan. Ispruženi salto sa jednim okretom oko svoje osi. Ne preteška vježba za austrijsku predstavnicu. Početna ocjena nešto više od 4 boda. Sigurni smo da neće ugroziti našu Anu Đerek. Ovo će biti niska ocjena, puno pogrešaka, a inače jako slaba, jako skromna vježba. U Klužu na europskom prvenstvu Marlis Menersdorfer bila je 38. Ima jedan zapaženi rezultat u svjetskom kupu, ali ne na parteru, nego na gredi. U Zomboteliju 2016. prošle godine bila je 9. Kada govorimo o hrvatskoj gimnastici, stvarno je raširena, kao što ste već rekli, od Splita, Zagreba, Rijeke, Čakovec, Osijek, Varaždin. Još malo fali uvjeta. Kao što sam rekao, u Osijeku smo sretni što nam je u izgradnji naš sportsko-gimnastički centar Sokolski dom, zahvaljujući društvenoj odgovornosti našeg predsjednika gimnastičkog društva Osijek, inače gospodina Marka Pipunića, njegove tvrtke Žito. Nadamo se da će i tim putem ići i drugi gradovi, posebice Zagreb koji zaslužuje dvoranu, a i rezultatima Marija Možnika i Tina Srbića u budućnosti apsolutno je potrebno, jer onda ćemo imati još više gimnastičara s hrvatske reprezentacije.